I can do anything. I can reach any goal today. I can do what I want. I can be what I want to be. U Karlovačkoj gradskoj knjižnici održano je predavanje za sve odgojitelje na temu odstupanja jezično-govornog razvoja djece, kako prepoznati odstupanje, kako odgojitelji tu mogu pomoći i koji je trenutak kada dijete treba uputiti logopedu, pitanja su na koja je odgovor dala logopedica Bojana Knežević. Prema nekim podacima, recimo koje možete naći u statistici iz 2008. da je bilo 20-25% djece koje su predškolske dobi, koje su imali neke jezično-govorne teškoće. Sada novi podaci ukazuju da je to već 40, skoro znači 40-ak djece predškolske dobi, od čega vam čak 14% recimo djece školske dobi, dakle u jednom razredu, ima neke onda još dodatno jezične teškoće koje dulje vremena perzistiraju. I također zapravo je činjenica da postoji sve veći broj djece koji imaju komunikacijske teškoće, pa vam neke nove podaci govore da recimo se danas čak na 50 djece rodi jedno dijete koje recimo ima nekakav poremećaj komunikacije ili poremećaj za autističnog spektra. Zašto je tome tako? To je pitanje za milion kuna. Šalim se naravno, ali razlozi su mnogobrojni, nisu zapravo, nema jednostavne uzročno-posljedične veze. Ono što mi nekako sad znamo, to je da uvijek postoje ti nekakvi medicinski razlozi, odnosno da je činjenica da mi danas održavamo trudnoće koje prije nikada ne bi bile održane, a da to ipak očito uzima danak. I također da način kako mi danas živimo je puno drugačiji nego što je to bilo kada smo možda mi bili djeca ili kada su naši roditelji bili djeca, tako da i moderne tehnologije i moderan način života i ta jedna otuđenost koja danas zbog toga postoji definitivno uzima svoj danak. I kao što će vam sve promjene koje promatrate na bolje u ovom modernom vremenu neke bolesti iskorijeniti, tako će se i neke druge poteškoće pojaviti i očito postati učestalije. Nažalost, ispada da je područje komunikacije jezika i govora jedno od tih. Poliklinika Suvag Karlovac već 5 godina surađuje s knjižnicom pružajući besplatna predavanja, a samim time i edukacije za svu zainteresiranu javnost. Pa ovo je već recimo sada, ja mislim, 3. ili 4. predavanje, međutim suradnja naša s knjižnicom je nekakvih 5-6 godina, koja je u stvari počela kada je knjižnica prepoznala potrebu pa je Suvagu donirala slikovnice. Onda kada je došla kolegica Anita Malkoč-Bišćan u knjižnicu, onda smo krenuli s onim kockicama pričalicama, pa smo našu djecu iz Suvaga, koja su u grupi djece sa govorno-jezičnim i motoričkim teškoćama, vodili u knjižnicu, ona im je pričala te priče. Tako onda od 2016. je počela kampanja I ja želim čitati, gdje smo zajedno knjižnica i Suvag počeli voditi skupove koji su bili prvi je bio normalan skup, onda nas je nažalost zadesila korona pa smo imali online skup. Tada smo imali još jedan online, jedan hibridni i sada će biti 5. skup uskoro. A predavanja su ovo u knjižnici, ovo je kako za potrebe, ovo je sada za odgajatelje. Imali su zajednička predavanja u Slunju, odnosno Rakovici. Tako da evo, mislim da se pokazalo jako, jako dobro. Suvag je s ovakvim aktivnostima na raspolaganju i školama i vrtićima, a edukativnih predavanja neće nedostajati i sljedeće godine. S knjižnicom smo povezani, mi smo svake godine stalno nešto drugo još se organizira i za potrebe gradskih službi, grada, vrtića, tu smo. U planu je još jedno ovakvo predavanje početkom prosinca, a koje je namijenjeno roditeljima. Mi kada govorimo o jezično-govornom razvoju, dakle jezik je tu prvi. Što jezik zapravo je? Jezik je prvenstveno jedan naučen sustav simbola i on ima niz sastavnica i na različitim tim sastavnicama zapravo može doći do teškoća. Što znači da dijete može imati problema sa glasovima, dakle ne samo načinom kako izgovara glasove, to je već govor, već sa tim kako te glasove slaže u riječi. Može imati problema sa na razini morfologije, što znači kako će spojiti riječi u rečenici da one odgovaraju po rodu, broju i padežu, pa ćete imati malog čovjeka koji govori u ženskom rodu, odnosno djevojčicu koja govori u muškom rodu.
ili kako ću zapravo te riječi posložiti u rečenici, a da ona bude gramatički korektna. Vrlo često imate male ljude koji govore telegrafski. A zapravo izostavljaju sve one riječi koje su im manje bitne, koje ne prenose poruku i onda zapravo zvuče kao da pišu telegram. Ne pričaju svi tako, ali ima djeca koja to rade i te su onda rečenice krnje jezične strukture. U jednom periodu u životu je takav telegrafski stil opravdan i normalan, ali kako oni rastu, u nekom trenutku ga zapravo više ne možemo tolerirati. Onda imamo razinu da djeca imaju problema sa značenjem riječi, odnosno semantikom. Tu se prvenstveno misli da imaju vrlo, vrlo oskudan riječnik, bilo ekspresivni, bilo receptivni. I ova zadnja sastavnica o kojoj se, nažalost, premalo govori, a to je zapravo djeca koja i kada imaju uredne svoje prethodne sastavnice, zapravo ne znaju što bi s tim jezikom i kako bi ga upotrebljavali za ono za što on zapravo služi, a to je da komuniciraju sa svojom okolinom. To su vrlo često djeca koju morate naučiti da prenose zapravo određene rečenice u neke nove situacije. Ne znaju, morate ih doslovno naučiti da pozdravljaju i kad uđu, ali da pozdravljaju i kad odlaze. Ali da ne pozdravljaju samo kad oni uđu, nego da pozdravljaju i kad netko drugi uđe. Znači oni doslovno ne znaju što bi s tim jezikom i ne znaju kako ga adekvatno upotrebljavati. Takva djeca vam vrlo često nalikuju djeci sa poremećajem iz autističnog spektra i ponekad to zna biti malo teže razlikovati. Ali postoji, nažalost, sve veći broj djece koji upravo imaju problema na toj zadnjoj sastavnici, što je jednim velikim dijelom uzrok načina kako danas živimo i koliko zapravo komuniciraju općenito sa svojom okolinom, pa onda i bruse te svoje komunikacijske vještine. Ono što je bitno je da je jezik zapravo bogat i prilagodljiv i da ga nikada ne možemo promatrati kroz jednu od ovih sastavnica, jer sve one moraju biti zadovoljene da bi dijete moglo izraziti svoje misli i osjećaje i da bi zapravo moglo razumjeti druge ljude. I prvenstveno je on zapravo način kako ćemo se mi kao osobe socijalizirati. A vrtić, ako je jedna od glavnih funkcija vrtića, nije da čuvate djecu, nego da ih zapravo socijaliziraju, da razviju određene socijalne vještine. E sad, što je onda govor? Govor je zapravo samo glasovna realizacija jezika. To je ono način kako mi najčešće komuniciramo, ali osim govora vi jezik možete realizirati u nekakvoj pisanoj formi. Možemo govoriti o znakovnom jeziku koji je posebna kategorija, ali definitivno jezik kao sustav naučenih simbola može se prikazati na različite načine, odnosno može se ostvariti na različite načine. Govor je naše primarno sredstvo komunikacije i zato uvijek govorimo o jezično-govornom razvoju. Ono što je bitno reći da se jezik i govor ne poučavaju. Znači, vi ćete možda neki drugi strani jezik usvajati kasnije na specifičan način, ali naš materinji jezik je onaj za koji mi se doslovno rađamo spremni da ga usvojimo. I različite istraživanja su pokazala da djeca već u intrauterinom periodu, dakle u majčinoj utrobi, uče slušati određene govorne sekvence i recimo rađeno jedno ovako zgodno istraživanje koje je pokazalo da djeca kojim je u određenom periodu intrauterinog razvoja puštana određena glazba, kada su se rodili, kad su im pustili tu glazbu, onda su cucali dudu u tom ritmu. Znači, pokazalo se da su već usvojili neke obrasce ritma i intonacije, što je zapravo ono što prvo usvajamo, još dok su bili u majčinoj utrobi. E sad, što je komunikacija? Ovo je bitno razlučiti. Mi obično govorimo, aha, jezik i govor, pomoću njih komuniciramo. To stoji. I ovo je definicija komunikacije koja je ovako jedna općenita, koja zapravo se vrlo često koristi. Dakle, da su to sva ona sredstva koja mi koristimo da bi podijelili informacije s drugim ljudima, da bi podijelili svoje misli i osjećaje. Ali kada promatramo razvoj djeteta, onda ta priča ide malo drugačije. Ne ide jezik, govor, pomoću kojih ćemo mi komunicirati, iako to je tako, već mi tu zapravo govorimo o komunikaciji kao prvoj. Zašto? Zato što puno prije nego što mi usvojimo jezik i razvijemo ga, puno prije nego što naučimo pričati, mi komuniciramo sa svojom okolinom. Male bebe od dana svog rođenja sa svojom okolinom komuniciraju na neverbalan način. One daju određene poruke na koje mi reagiramo i dakle komunikacija je prva. Ova piramida je nešto što ja često crtam roditeljima, zato što roditelji dođu kod nas i pitate ih, ok, zbog čega ste došli, tko vas je poslao, i oni kažu, malo mu nešto s govorom baš nije ok, neke glasove ne zna izgovoriti, ali sve drugo vam je super. I onda krenete čačkati i vidite zapravo da, o tom potom, da svaka od ovih, recimo, razina zna odstupati, a što poremećaj ide dublje,
to je zapravo on puno teži i prognostički znatno neizvjesniji. Ova razina prva, dakle komunikacijska, to je onaj dio, kao što sam rekla, kad se dijete rodi, komunicira sa svojom okolinom. Komunicira kroz plač, komunicira kroz smiješak socijalni koji se pojavljuje, reagira na ono što mi njemu govorimo, reagira na naš smiješak. I to je rani komunikacijski razvoj. Bez njega neće se razviti ni govor, ni jezik, ni govor. Prema tome, ako postoje odstupanje u ranom komunikacijskom razvoju do godine dana, onda zapravo imamo znatno, znatno veći problem koji će se sigurno odraziti na jezik i na govor i onda na cjelokupno funkcioniranje djeteta. Ukoliko je komunikacijski razvoj uredan, da, onda će se u nekom trenutku jezik početi razvijati, ali na toj razini moramo znati da uvijek promatramo koliko dijete nešto razumije, pa govorimo o razumijevanju jezika, odnosno receptivnom jeziku, odnosno koliko dijete zapravo nešto zna producirati, pa onda govorimo o ekspresivnom jeziku. Također nije isto da li vam dođe dijete koje možda ne zna složiti rečenicu, ali mu je razumijevanje u potpunosti uredno, za razliku od onog djeteta koje ne razumije i teže producira. Jako, jako, jako su rijetke situacije u kojima ćete imati dijete koje ne razumije, a sve uredno priča. To u pravilu u kombinaciji vrlo rijetko dođe. Zato što dijete koje ne razumije nema načina kako će dalje usvajati jezik i razviti govor, jer zapravo ako vas ne razumije, onda ga vi na sve ono kroz što bi poticali dijete urednog razvoja kod njega zapravo neće pasti na toliko plodno tlo i učinak će biti znatno manjkaviji nego što bi to inače bilo u odnosu na očekivano. I na kraju onda te cijele piramide dolazi govor, dakle kao glasovna realizacija jezika. I onda na vrhu, ovdje ova piramida je malo krnja, ali recimo na njezinom vrhu bi bio onaj izgovor glasova. Izgovor glasova zbog kojeg roditelji često dođu, a nama je on iz logopedske perspektive ponekad samo kozmetika. Jer je zapravo vrh te piramide nešto što je najjednostavnije za korekciju i nešto što zapravo ima znatno manji utjecaj na funkcioniranje djeteta i na njegovu komunikaciju nego što imaju sve ove razine niže. Recimo, djeca koja imaju poremećaj iz autističnog spektra, oni imaju velike probleme već na ovoj najnižoj razini. Iako će vam danas najčešće svi reći, i tako se to obično priča, da djeca recimo s poremećajem iz autističnog spektra sve je bilo u redu pa se u nekom trenutku dogodio rez, takve situacije su zapravo prilično rijetke. Ima ih, ali su rijetke. Najčešće se određena odstupanja već mogu vidjeti upravo u tom ranom periodu do godine dana, upravo na ovom području ranog komunikacijskog razvoja. E sad, zašto je to sve skupa bitno? Zato što mi ako ne komuniciramo sa svojom okolinom na bilo koji način, na verbalni ili neverbalni način, mi zapravo ne možemo podijeliti svoje misli i osjećaje, ne možemo razumjeti okolinu i onda zaista jesmo ponekad kao pale sam na svijetu. Taj prvi period, dakle, ranog komunikacijskog razvoja do godine dana, promatramo ga kroz taj jedan period neintencijske komunikacije. Što to znači? To je ovo što sam vam upravo malo prije spomenula. Znači, beba će plakati, mi ćemo na plač djeteta reagirati i dijete tu nije svjesno da njegova akcija izaziva određenu reakciju. Tek negdje u dobi prije godine dana djeca razvijaju svijest da ako ja nešto napravim, onda će moja mama reagirati. Iako vam, tako da ona priča kada vam kažu pusti dijete da plače pa će on naučiti da ako ti nisi došao da nema razloga da plače, ne, neće dijete to naučiti. Dijete će samo jednostavno u nekom trenutku zašutiti, ali ne zato što je svjesno razvio vezu, aha, ako ja ne budem plakao, odnosno ako budem plakao, moja mama će doći, a ako prestanem plakati, ne, premali su. Premali su i to je zapravo najgora stvar koja se može napraviti, zato što je to jedini način kako oni komuniciraju u tom vremenskom periodu. A ako mi ne odgovorimo na njihove komunikacijske te signale, neovisno o tome što su oni u tom trenutku krajnje nenamjerni, nesvjesni i neintencijski, onda se količina tih signala znatno smanjuje i to je onda već jedan od znatno loših pokazatelja za budući razvoj djeteta. Drugi period je zapravo ta predgovorna, predjezična faza, znači negdje do 10. mjeseca, zato što se otprilike u dobi od 10. do 14. mjeseca pojavljuje prva riječ. Nakon toga slijedi to jezično razdoblje koje obično ide nakon, dakle, pojave prve riječi. I negdje vam dijete, znači od 10. do 14. mjeseca dobije prvu riječ. Ima ih svega par u riječniku do možda negdje 18 mjeseci kada se događa zapravo jedan veliki bum. Događa se nešto što se zove eksplozija imenovanja i zapravo u vrlo kratkom vremenskom periodu djeca usvajaju nove riječi. To je obično period kad mi kažemo roditeljima koliko imaju riječi, sad više ne mogu ih prebrojati.
Znači, dogodilo se vrlo kratak napredak, odnosno napredak u vrlo kratkom vremenskom periodu, gdje doslovno se zna dogoditi da u jednom danu već usvoje par novih riječi. To je jako važno jer da bi djeca počela spajati rečenice, oni moraju imati kritičnu masu tih riječi koje uopće mogu spojiti. Ako u rječniku imaju svega 10 riječi sa značenjem, teško da će ih moći spojiti jer tu baš ne možete napraviti nekakve kombinacije. Ako imaju, mi znamo da je to otprilike 50-ak ili barem 50-ak, to je ta nekakva kritična masa nakon koje zapravo se obično pojavljuju prvi višečlani iskazi, dakle dvočlani iskazi. I nakon toga ide ona, to vam je bilo još na prethodnom slajdiću, pardon, i nakon toga ide zapravo razvoj gramatičnosti. Gramatičnost se razvija negdje do treće godine, naravno i nakon treće, ali već sa tri godine dijete ima jako ili bi trebalo imati jako dobro usvojenu tu bazu gramatičnosti svog materinjeg jezika. I tako da mali trogodišnjaci zapravo već pričaju najčešće relativno složenim rečenicama i ako im se dogode neke greške, onda su to većinom greške poopćavanja, pa vam neće reći recimo, reći će vam da tete plešaju, jer je to, tako najčešće proizvodimo taj glagol u množini, a ne plešu. Znači, oni obično sva pravila koja su naučili generaliziraju, onda ih primjenjuju i tamo gdje postoje iznimke. I to su obično nekakve greškice koje se još znaju pojavljivati, ali kod djeteta urednog razvoja zapravo će to već biti prilično lijepo organizirano. Inače, kada se postavi, imala sam sad nedavno recimo jednog dječaka, rekli su mi da ga je poslao odgajatelj iz vrtića. Zašto? Zato što ne slaže rečenice. Šta to zapravo znači? Roditeljima rečenice znače puno riječi u rečenici, ne rečenica i dvočlani iskaz. Sve gdje smo spojili dva elementa. I evo, čisto da imate na umu, postoji jedna jako jednostavna formula koja je prilično točna i ovako je dosta laka za zapamtiti. Onoliko godina koliko dijete ima, govorim do treće godine, dakle onoliko godina koliko dijete ima plus jedan, toliko bi otprilike trebalo imati složenu rečenicu. Znači, ako imate jednogodišnjaka, on ima jednočlani iskaz i to je u redu. Kako približava se drugoj godini, jedan plus jedan ima dvočlani. Mali dvogodišnjak bi već trebao imati dvočlani, što postaje stariji, dva plus jedan trebao bi već imati i tročlane i onda u pravilu ta lavina krene i onda su ti zapravo iskazi sve složeniji. Ali u tom ranom periodu ova formulica je prilično zgodna i onda nije problem ako imate dijete od 18 mjeseci koje nema još, ne spaja još dvije riječi zajedno. Ok, možda će imati za dva mjeseca. Dva mjeseca u njihovom životnom periodu, odnosno u njihovom životu je strahovito dugačak vremenski period unutar kojega se svašta nešto zapravo može dogoditi i velike promjene se vide u kratkom vremenskom periodu. Još jedna stvar koja je bitna, ja znam da vi nemate malce, u smislu djecu do godine dana, da vam zapravo u jaslice, one koji jesu jasličari, kreću djeca nakon navršene prve godine, ali ovo sam vam morala istaknuti zato što je strahovito bitan moment i jako je nama logopedima indikativno kada izostane. Dakle, negdje u dobi od 6. do 10., najčešće 7. do 8. mjeseca, se pojavljuje kanoničko brbljanje. To je ona faza kada vam djeca proizvode mama, mama, ta, ta, ta. I onda pitate kada je dijete progovorilo rano, sa 6 mjeseci. Onda ja kažem, to nije bila riječ sa značenjem, je. Zato što mi pridajemo značenje, mi reagiramo na to. Mi ćemo reći i svi će to napraviti, joj, rekao je tata. Je, zvučalo je kao tata. Nema veze što u tom trenutku se nije odnosilo na tatu, ali je proizveo tu glasovnu sekvencu. To kanoničko brbljanje, dakle ti reduplicirani slogovi su jako bitni. Kada se ne pojave, to je jedan jako bitan signal koji može ukazivati da će doći do odstupanja u jezično-govornom razvoju. I prvenstveno je zapravo važno upravo zato što mi, ako reagiramo na ta djetetovo brbljanje, mi ne zapravo podupiremo njegov razvoj i dijete će se i dalje igrati sa svojim organima, proizvodit će i dalje takve kombinacije iz čega će u nekom trenutku zaista onda izaći ona prva riječ sa značenjem, koja najčešće, budemo realni, bude mama, tata, didi, baba. Znači, opet će biti nekakva kombinacija redupliciranog sloga. I ono što je još važnije od kanoničkog brbljenja je pažnja, i to združena pažnja. Kada sam vam stavila onaj slajd, mogu vam ga vratiti ako želite, sa piramidom gdje je komunikacija dole na dnu, zapravo prelazak iz neintencijske komunikacije, dakle komunikacije u kojem dijete nije svjesno da može utjecati na svoju okolinu, u intencijsku komunikaciju, združena pažnja je jedna od najbitnijih točaka. Što zapravo združena pažnja je? Združena pažnja je sposobnost djeteta da dijeli pažnju s drugom osobom, da slijedi pažnju druge osobe i da preusmjerava pažnju druge osobe. I sad, ako vas pitam zašto je to bitno, zna li netko od vas?
Zašto nam je to najvažnija stvar koja se mora pojaviti negdje u dobi od 9 do 12 mjeseci? Ako privuče pažnju, onda će dobiti odgovor. Između ostalog. Tako je, ali neko je nešto... Zvuk je ono što ulazi unutra i kako se formira dalje na van. Ok, ali stvar sa združenom pažnjom vam je jako jednostavna. Vi možete djetetu hrpu puta uzeti medu i reći vidi, imam medu, ovo je medo. Ali ako dijete ne može istovremeno podijeliti pažnju između vas i predmeta, uzalud vi mašete medom. Dijete će biti fokusirano prije toga i je fokusirano do tog trenutka dok se združena pažnja ne pojavi samo na medu ili samo na vas. Kada mu govorite, dijete vas gleda, vi se smješkate, dijete se smješka vama i fokusirano je na osobu koja mu se obraća. Ili se usredotoči na svoju igračku, pa tu igračku gleda, pa je gura usta, pa se s njom nešto radi, ali nije sposobno dijeliti pažnju istovremeno. Doslovno nije sposobno napraviti trokutić, to se zove trijada. Znači nije sposobno napraviti trokutić između mame ili neke druge odrasle osobe, predmeta i da je on na ovom jednom kraju. Da istovremeno pažnja ide na oba dva smjera. Jedino kad se to dogodi, onda će vaše imenovanje i pričanje kako je to medo i kako je medo baš zgodan imati smisla, padat će na plodno tlo jer će dijete moći percipirati to što ste vi zapravo sve skupa odradili i to što ste mu komentirali i govorili. S druge strane, dijete isto tako, to je kad ima sposobnost dijeljenja, a dijeljenje se pojavljuje prvo. Nakon toga mora imati sposobnost dijeliti, slijediti. Šta to znači? To znači kad vi kažete vidi ljubavi tamo. Znači da dijete od toga gdje je pređe na ono na što ste ga vi usmjerili, a mi ih usmjeravamo non stop i onda kao zadnja etapa te združene pažnje dolazi djetetova sposobnost da vašu pažnju preusmjeri na nešto drugo. A to se obično pojavljuje kada se pojavi gesta. I to gesta pokazivanja. Prije toga ide gesta dohvaćanja, onda ide gesta pokazivanja. Nama je ona jako bitna. Jer ja pitam kako vam dijete komunicira. Onda oni meni kažu povuče me za ruku ili me vodi do toga. Odlično. Što onda? E onda stoji i plače. Ja velim dobro, jel gleda u to nešto? Pa ja onda pogađam. To je kad izostane djetetova sposobnost da vas preusmjeri na nešto. I ona je jednako bitna jer dijete kao što ste ga vi usmjeravali na nešto, mora i vas preusmjeriti na nešto što želi da bi ne samo zadovoljio neku potrebu, jer prva komunikacija ide samo da bi zadovoljili potrebu, zato što nešto nam treba, plačemo, to dobijemo, već ono što našu komunikaciju zapravo čini drugačijom, na puno višoj razini nego komunikaciju svog životinskog svijeta, a to je zapravo komunikacija, to se kaže u deklarativne svrhe. To znači kada komuniciramo samo isključivo da bi podijelili zadovoljstvo ili nekakav osjećaj ili nekakav doživljaj. I to je još jedna viša razina, ali ne možemo doći do toga ako dijete s vama ne može, ako vašu pažnju ne može preusmjeriti na nešto. To je situacija kada vam dijete dođe i donese vam pokazati crtež. Što je napravio? Samo je došlo i gle, vidi što sam napravio, ne trebam ništa od tebe. Nisam te tražio da to staviš negdje, nisam te tražio da mi to dohvatiš. Samo sam ti donio da podijelim svoje zadovoljstvo zbog onoga što sam napravio. I to je zapravo nešto što je strahovito bitno i što je jako važno u tom komunikacijskom razvoju. Ta združena pažnja je fenomen koji je zapravo prekretnica i bez nje realno razvoja govora i jezika teško da će biti, odnosno sve će to skupa jako, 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 jako kasniti. I onda vam mene često pitaju što radiš, onda ja kažem radim s malim bebama, kako to misliš? Kako s malim bebama? Onda ja kažem pa s malim ljudima, male bebe, znaš beba. A što logoped radi s malim bebama? Pa oni ne pričaju. Kad bi logoped radio samo s djecom koja pričaju, onda mi ne bi do ne znam koje godine radili ništa. Kao, mislim, svako dijete se razvija. Ja mogu pregledati dijete od 6 mjeseci i vidjeti da li on ima sve te sastavnice koje treba imati za dijete od 6 mjeseci. Kao što mogu pregledati dijete od godine dana koje još ništa ne priča, ali ja znam da ne mora pričati i da mu možemo progledati kroz prste ako nema sa 15 mjeseci prvu riječ, ali da mi mora pokazivati prstom, da mi mora imati združenu pažnju, da mora moći sve ovo što sam do sad opisala i da onda govorimo zapravo o tome da je to dijete ide u pravom smjeru kada je komunikacijski razvoj u pitanju i onda na njega naravno govornik koji se ne dograđuje. To je vama bitno jer vi ćete dobiti malce od 12 mjeseci u jaslice i onda ćete imati djecu koja bauljaju po sobi, koja kada ih zovnete ne dođu, koja vas uopće ne gledaju, koja vas ne znaju dozvati kada im nešto treba, pritom ne mislim doslovno dozvati, ali ne znaju vam signalizirati da im nešto treba i onda ćete zapravo vrlo brzo primijetiti da takav jedan jednogodišnjak ipak odstupa od onoga što bi bilo negdje normalno. Mi smo neki dan imali jednu situaciju gdje je kolegica koja radi kod nas dovela svog bebaća od 9 mjeseci da ga vidimo i onda smo mi se sjeli oko njega i rekli sve zna, vidi, sve može, wow, vidi šta može. I onda zapravo shvatite da kad vidite dijete urednog razvoja,
da to tako sve lijepo ide. Vi o tome uopće ne razmišljate. To je nešto što se podrazumijeva, nešto o čemu ni mama ne razmišlja, jer su to stvari koje jednostavno razvojno se pojavljuju. Da, do onog trenutka dok jedna od tih stvari ne pođe po zlu i onda zapravo se pokrene jedna lavina, jer jedna stvar povlači drugu, pogotovo ako se radi o ranom komunikacijskom razvoju. Ono što je jako bitno da ta združena pažnja i što više te združene pažnje u komunikaciji majke i djeteta je zapravo jako, jako dobar prediktor za to koliko će dijete biti napredno, recimo u dobi do 18 mjeseci. I ako ima više združene pažnje, onda se očekuje da će i rječnik biti sa 18 mjeseci bogatiji, upravo zato što ono što je majka djetetu govorila je zapravo dijete imalo sposobnost primiti. E sad, jako je bitno kad dođemo do onog jezičnog dijela, kao što sam vam rekla, uvijek će ići prvo razumijevanje, nakon toga izražavanje. Razumijevanje je zapravo znači ono da dijete razumije zaista što ste mu rekli. Vrlo rijetko ćete imati situacije da djeca, mislim, imat ćete, budimo realni, imate i danas kod odraslih ljudi, ljude koji koriste riječi koje pojma nemaju šta znači, ali negdje su ih čuli, baš jako lijepo zvuče. I onda oni zvuče jako pametno kad ih upotrebe, nema veze što ih nisu upotrijebili na pravom mjestu. To se zna dogoditi kod djeca, oni znaju čuti nešto što su im roditelji rekli, čak to znaju upotrijebiti u pravilnom kontekstu, ali pojma nemaju šta znači. Imali smo jednog dječaka koji je jako često govorio o streptokoku, nije imao pojma šta streptokok je, ali je imao x streptokoknih angina i mama je streptokok u ustima imala non stop. I on je znao za streptokok, ali nije znao šta streptokok je. Dakle, da, mogao ga je producirati, nije ga razumio, ali to su naravno iznimke od pravila. Kada promatramo to cjelovito, onda uvijek znamo da zapravo samo ono što razumijemo u pravilu onda i adekvatno koristimo. E sad, vama je još jedna stvar jako bitna, a to je gdje to sve se događa. To sve se ne događa u nekakvom zrakopraznom prostoru. Zapravo, pravilno poticanje djeteta uvijek ide kroz igru. Mislim da ja vama o igri puno ne trebam govoriti, jer to je sastavni dio onoga što vi sa djecom radite, jer sve zapravo što s njima provodite, provodi se i trebalo bi se provoditi kroz igru. Ali isto tako na toj razini igre, ako zamijetite u vrtiću da vam postoje odstupanja u tome u igri koja bi bila adekvatna za dijete te dobi, to je jedan alarm za uzbunu. Negdje, znači, do godine dana ta igra je primalno istraživačka. To je period kada oni guraju sve usta, žvaču, prinose sebi, istražuju. I to je period kada zapravo sve informacije koje dobivaju, zapravo dobivaju tim svojim senzoričkim putevima. Danas se jako puno govori o senzorici, senzornoj integraciji. To nije usko logopedsko područje, ali naravno da mi s njime moramo biti upoznati jer ne možete razdijeliti kako primamo informacije od toga kako će to zapravo utjecati na cjelokupan razvoj djeteta. Ali znači to je taj period kada dijete primarno samo istražuje prostor oko sebe. Negdje već u dobi od godine dana ta igra zapravo kreće u tu nekakvu konstruktivnu igru da djeca dovode predmete u međusobne odnose i to mora biti definitivno u drugoj godini jako razvijeno. I naravno onda tijekom druge godine se razvija simbolička igra. Simbolička igra, pretpostavljam da znate, kada dijete zapravo koristi neki predmet za nešto što mu nije primarna funkcija, pa će uzeti kockicu i glumiti da je avion ili će, ne znam, okrenuti tu kockicu pa će to biti nekakva posudica iz koje će kravica jesti. Ona je također izrazito važna jer zapravo uredna pojava simboličke igre nama zapravo je jako dobar indikator onda kasnije i urednog jezičnog govornog razvoja i zapravo jako dobar indikator urednih kognitivnih sposobnosti djeteta. Djeca koja imaju snižene kognitivne sposobnosti će u pravilu kasniti u svemu ovome i vrlo često će imati zakašnjelu pojavu simboličke igre. I can reach any goal today. I can do what I want. I can be what I want to be.